Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite Stisak, emisiju koju donosimo, pregled jednih događanja u kulturi. Budući da su zbog koronavirusa sva društvena događanja, pa tako je na kulturna stavljena na čekanje, emisija poprimila malo drugačiji format, no ne znači da je manje zanimljiva. Ostanite u Stisak na mreži TV Split. Za nama je Uskrs. Proveli smo ga neobičajno, iza svojih kućnih vrata, u krugu najbliže obitelji. S daljnom rodbinom i prijateljima komunicirali smo virtualno, a u posljednje vrijeme to činimo i sa Splitskim teatrom. U tom duhu prvak drame Splitsko-hrvatskog narodnog kazališta Trpimir Jurkić podijelio je s nama svoje razmišljanja, prisjećajući se u ovim danima riječi "Pogledaj Bože što nas je snašlo" iz tužaljke proroka Jeremije, ali i rečenice svoje bake, žene koja je u pandemiji Španjole prije jednoga stoljeća izgubila petero djece. Dite moje, šta ne prođe, u grubu proću lipu. Rečenica je to, kaže Trpimir, koja nas neće spasiti od boli, ali hoće od očaja. Jednom davno, kako već počinju sve one priče koje imaju namjeru govoriti nam i o ovome sada, prorok Jeremija plakao je u svojim tužaljkama, vapajem, koji je na svoj način obilježio i cijelu ovogodišnju korizmu. Iako se taj Jeremin vapaj, sljubljen s bogatom glazbenom baštinom naših puških pjevača, običava pjevati u obredima Velikog tjedna, ove godine taj se vapaj na ovaj ili na onaj način mogao čuti gotovo svakog dana kroz ovaj 40-dnevni korizmeni hod. A kako stvari stoje, čuće se i nakon Uskrsne aleluje. I to ne samo iz usta onih koji imaju punu svijest što taj hod znači, već iz usta onih kojima baš i nije do hodanja, a jedinog Jeremiju koji poznaju jest onaj neponovljivih opohondar iz najpoznatije njujorške cvjećarne iz stripa Lamforda. Ta Jeremina tužaljka vapi: spomeni se, Gospodine, što nas je snašlo, pogledaj i vidi sramotu, a ovdje može stajati i strahotu, nesreću ili nevolju našu. Nevjerojatna je brzina kojom je cijeli ovaj svijet počeo pjevati istu pjesmu. U samo tjedan, dva, možda mjesec, globalni hit na prvom mjestu svih ljudskih top lista straha, nemoći i panike je "Što nas je snašlo". Pa onda netko doda tome "Gospodine" ili "Bože moj", a netko ne. Ali svi se jednako pitaju, jednako pjevaju i jednako se boje. Nije mi namjera ovom globalnom zboru prestravljenih dodavati još i svoju dionicu, već mi na pamet pada jedna rečenica koja stoji kao svojevrstan odgovor ovom Jereminom i našem bolnom upitu. Riječ je o rečenici koju je također izgovaralo neko drugo, davno umrlo vrijeme, ali kroz jedinstvenu mudrost naših baka i prabaka. Ta rečenica glasi: dite moje, šta ne prođe u grubu, proće u lipu. Jednostavnost te nenaučene mudrosti, a istinska mudrost je uvijek jednostavna, lišene svake akademske poze, znanstvene neutemeljenosti ili ideološke obojenosti, počiva na dubokom osjećanju stvarnosti, na predanosti i prihvaćanju, a nadasve na vjeri. To je mudrost srca koje svakodnevno moli zajedno s psalmistom: nauči nas, Gospodine, dane naše brojiti, da steknemo mudro srce. To je mudrost ruku otvorenih i uvijek spremnih da primi sve ono što život donese. Razmišljam o tome što bi moja prabaka, da je kojim slučajem živa, rekla na sve ovo što nam se događa s ovo zero virusića. Naime, njoj je prije 100 godina Španjola odnijela petero djece. Petero. U godinu, dvije. Desetero rodila, pet otišlo Bogu za anđela, petero preživjelo i doživjelo velike godine baš poput nje. Teško je nama iz ove naše 100 godina mlađe perspektive shvatiti tako nešto. Shvatiti što sve čovjek može preživjeti, živ ostati i dalje se nadati i u sebi čuvati duh života.
No ako ne možemo shvatiti, možemo se barem potruditi osluhnuti to dite moje šta ne prođe u grubu, proće u lipu. I čuti tu istinu sa svim njenim bojama, toplinama i dugouzlaznim naglascima. Jer ona jedino takva može biti. Ta rečenica mora zvučati baš tako i nijedno slovo u njoj ne može biti promijenjeno. Na početku takve iskonske mudrosti ne može stajati dame i gospodo, drugarice i drugovi, vjerni puče, poštovane kolegice i kolege, Hrvatice i Hrvati, dragi birači, vaša ekscelencijo, braćo i sestre, radni narode, cijenjeni skupe, dragi prijatelji. Tu mora i može stajati jedino dite moje. Mi danas naše vrijeme i dane dijelimo na one teške, bolne, ružne, nesretne, pa onda na one lijepe i radosne. Ali najviše je onih koje u arhive našeg života slažemo pod naslovom, a ono, ništa posebno. Onako, bez veze. A ništa, dan ko dan. Našlo bi se još mnoštvo podvrsta našeg tumačenja vlastite izgubljenosti. A iz daljine dopiru glasovi jači od svih naših nemoći. Sve ono što nije ružno je lijepo. Sve što nije nesreća je sreća. Sve ono što nije smrt jeste život. Dite moje, što ne prođe u grubu, proće u lipu. To je rečenica koja nas neće spasiti od boli, ali hoće od očaja, gorčine i odustajanja. To je jednostavno rečenica dobrih ljudi koji takvim vide i život. Život je dobar, a sve ostalo će proći. Sretan nam svima Uskrs. Sretan Uskrs publici je zaželjela i opera Hrvatskog narodnog kazališta Split snimkom s pokusa opere Lombardici. Premijera ove opere Giuseppea Verdija trebala se održati na sceni HNK Split 27. ožujka, ali je odgođena zbog poznatih okolnosti virusne pandemije zbog kojih su prekinuti i pokusi.
Glumac Hrvatskog narodnog kazališta Split Marijan Jašmić-Banić pozdravlja nas iz svoga doma interpretacijom balade o glumcu Momčila Popadića Popa. Ja za sobom vučem vaša sva godišta. Vama je to smišno, ne čutite ništa. I dok trošim svoja, nudim vaša lica. Guštate vi skladno, kako mala dica. Uvijek ista trema, ladna garderoba, svaku večer druga naftalinska roba, slažu mi piture, stavljaju mi maske, poslim tega triba izaći na daske. Koji put se smijat, koji put zaplakat, jednima se klanjat, drugom udrit lakat. Jer bo čovjek glumac uloge ne bira, plesat mora tako kako drugi svira. Ja za sobom vučen nesriće i sriće. Kad dođem doma, još malo pa sviće, nisu mi baš dobro ni skinuli šminku, i šminkeri rade, zna se, po učinku. Kada dođem doma gladan i jidan, koji put pomislim, je li iko baš vridan da umjesto njega čini njam onade, kada znam koliko i šta drugi rade, pa se probam sitit, ko sam sinoć bija, i za koga sam plaka, i za koga se smija, i kako se zove junak iz te drame, kad su sve te drame u svakome same. Ja za sobom vučen uloge ka vriću, vučen straj, suze, nesriću i sriću. Pa kada dođem doma u jutarnje doba, pa volija bi samo da je topla soba. Ali di ćeš ono bacit u škovace, onu vriću riči, naravi i face. Vaja blizu sebe pod kušinom čuvat i nemirno spavat, privrćat se, kuvat. Pomislit na sutra. Mislit na ljude što će opet doći da glumcu se čude. Pa ti tako prođu godine, dani, isto kaj sutra, isto kaj lani, jer bo ja za sobom vučen o tu vriću. Pomalo sriću, pomalo nesriću, i zato ne želim od vas puno tražiti. Probajte bar dikod, pinkicu, uvažite. Draga naša publiko, čuvajte sebe, čuvajte svoje najmilije, pomozite kome možete i ne brinite, u ovome smo svi zajedno. Brzo će ovo proći. A do tada, ostanite doma. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste emisiju Stisak. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama. Do idućeg stiska lijep pozdrav i ostanite uz mrežu TV Split.